Dragi gledatelji, koristimo privilegiju i odlazak prema Zadru, prema pozdravu suncu, prema Orguljama, prema ovim našim divnim otocima i moru, da najavimo emisiju Fitness Plus, jednu od naših emisija. Mogli bi pjevati onu lipo lije, lipo lije, galebi su u zraku, a lipo je puše. More je valovito, vitar puše, rekli bi u Dalmaciji. I Fitness Plus ekipa je s vama u još jednom izdanju. Najgledanije i najkompetitivnije, kažemo to tako, i najkompletnije, ako ćemo biti iskreni, emisija koja govori o vježbanju, zdravlju, prehrani, djeci, mladima. Tako je, da. Pričat ćemo, ekipa iz Body and Minda otvorit će temu sa prenatal programom. To je program za trudnice koje isto tako preporučujem se da vježbaju. Kao što ja, jel imaš... u trećem mjesecu. Koji si mjesec? Treći mjesec. Isto tako mentalni trening govori kako je jako važna vizualizacija kod priprema treninga i da je u stvari sport preslik vašeg života. Ozbiljno shvatite, poštovani gledatelji, ovu emisiju, jer zaista u hrvatskom eteru, to često volimo naglasiti, ovakve emisije nema, jer vrhunski stručnjaci na svim poljima, da sad ne nabrajamo, imali ste prilike vidjeti i vidjet ćete, sudjeluju i na neki način partneri su ove emisije zbog vas, zbog toga što u eteru u Hrvatskome ovakvog proizvoda, produkcijskog, televizijskog, zdravstvenog, sportskog nema. Fitness Plus ekipa je negdje 26. izdanje emisije Fitness Plus. Također govorit ćemo o prehrani djece, važnosti prehrane djece, kvalitetnoj prehrani. Tomislav Dolušić, naš dragi Dolki, odradit će onako još jedan trening u park šumi u prirodi sa poznatom Lijanom, odnosno sa TRX-om. John Weissmiller, kako su John rekli za njim. I Tarzan. Uglavnom, da. Nek idemo ljudima dati priliku nekog uspjeha. Ajde. Danas pričamo o prenatalu, tjelovježbenom programu namijenjen trudnicama. Prenatal program obuhvaća specifične vježbe koje se izvode u prvom, drugom i trećem tromjesečju trudnoće. Prvo tromjesečje svakako je namijenjeno onim trudnicama koje su bile aktivne za vrijeme, znači prije no što nisu bile trudne. Drugo i treće tromjesečje obuhvaća vježbe za sve one trudnice koje nisu bile aktivne i htjeli bi za vrijeme trudnoće rekreirati se želeći učiniti svoju trudnoću komotnijom, zdravijom, pa naravno i ubrzati oporavak nakon rađanja. Prenatal vježbe namijenjene su primarno osnaženju mišića koje stabiliziraju kralježnicu, koje stabiliziraju zdjelicu i koje potiču jednu opću pokretljivost tijela. Obuhvaćaju vježbe disanja, jednu blagu tonizaciju abdomena visoko modificiranim načinom koji je primijenjen i siguran u prenatal periodu života. Isto tako obuhvaćaju lagane vježbe tonizacije ramenog pojasa, ruku, znači, i tako donjih ekstremiteta. Aparatura ili rekviziti koji se primjenjuju prenatalu, osim znači vlastitog tijela, su mali rekviziti kao što su različite lopte, gume, utezi otprilike kilu do dvije i isto tako se primjenjuju pilates mašine. U prenatal programu koji mi provodimo u Body and Mind centru u Zagrebu već zadnjih 20 godina, zapravo je baza tog programa pilates. Pilates na parteru i pilates na mašinama. Ujedno dodajemo i tehniku, to jest metodu koja se zove DNS i još neke druge vježbe koje dolaze iz drugih modaliteta, a obuhvaćaju različite vježbe istezanja, pokretljivosti, tonizacije itd. U prenatalu posebnu brigu vodimo o posturi. Naime, kako dolazi do promjene same posture uzrokovane, znači, trudnoćom, povećanim plodom koji žena nosi i promjenom centra mase, zapravo dolazi do velikih promjena i u samoj posturi. Tako će trudnice osjećati i vidjeti povećanu iskrivljenost, znači lordozu lumbalne kralježnice sa povećanjem grudi, povećanu kifozu ili iskrivljenost prsne kralježnice, a s tim u vezi i lagano smještanje glave naprijed i povećanu lordozu cervikalne kralježnice. Dolazi svakako do promjene i hoda i laganog stava, tako da zbog svega toga je iznimno dobro i korisno osnaživati svo mišiće koje će učiniti kralježnicu stabilnom i tijelo zdravo i pokretno.
Sa samim programom trudnica zapravo dobiva i više energije, lakše se kreće kako trudnoća napreduje, a ono što je najbitnije, vježbe su sigurne jer su visoko modificirane i prate razvoj trudnice za vrijeme svih faza, to je svih tromjeseća trudnoće. Iznimno je bitno da treneri koji provode prenatal program budu certificirani, to jest educirani takvim programima, da imaju staž u radu sa trudnicama. Povoljno je naravno ako su i sami imali iskustvo trudnoće i rađanja, kao i povratka u formu nakon toga, što svakako oplemenjuje takve programe. Ono što naše iskustvo govori u radu 20 godina sa trudnicama, kao i mnoge škole vani i njihova istraživanja, zapravo govore o tome da trudnice koje su bile aktivne za vrijeme trudnoće su se puno lakše i puno brže oporavljale od poroda i puno lakše se vratile u formu. Stoga, ako želite imati sigurnu trudnoću, zdravu trudnoću, želite tu trudnoću provesti što pokretljiviji, mobilniji, sa visokom razinom energije i lakše se vratiti u nekakvu svakodnevicu nakon trudnoće, preporučam jedan dobro koncipirani prenatal program. Kažu da je sport zapravo preslika života i da na sport može puno toga naučiti. Čula sam da puno sportaša koristi vizualizaciju. Šans, nisam čula, nego ih sama tome učim. Reci mi, mogu ja isto koristiti vizualizaciju u svom životu? Možeš, ako znaš koja su pravila vizualizacije. A prvo što bih rekao je da se zapravo to i ne zove vizualizacija više, nego to se zove mentalna simulacija, zato što mi mentalno uvježbavamo nešto što bi onda kasnije htjeli napraviti u stvarnom svijetu, ne samo u našoj glavi. Tako da, vrhunski sportaši i mladi sportaši, djeca u sportu koriste mentalnu simulaciju da bi unaprijedili neku svoju tehničku izvedbu, da bi se bolje pripremili za natjecanje ili za trening, za ono što je njima važno. E sad, ako ti želiš raditi mentalnu simulaciju, moraš poštivati neka pravila. Prvo pravilo je da se zamisliš da si u toj situaciji i da aktiviraš sva svoja osjetila. Znači, ne samo da ti vidiš sebe, nego da se zamisliš kao da si u toj situaciji gledaš iz vlastitih očiju. Da ako u toj situaciji postoje neki mirisi, okusi, opipi, dodir, zvuk, bilo što, da to sve skupa oživiš kao da si u nekom nevjerojatnom kinu gdje je sa onim 3D i 4D naočalama i doživljavaš stvar kao da se sada događa. To je zapravo zato što naš mozak i ovako i onako zna da se nalazi ovdje i sad, jer dobiva informacije iz okoline, odnosno kroz naša osjetila. Pa da, to je naša stvarnost, ovisi upravo tim informacijama. Znači, mi pokušavamo mozak zavarati da smo mi u situaciji u kojoj nismo. Dakle, svaki detalj je bitan. Svaki detalj, što detaljnije, to će, mislim, mozak će više povjerovati u cijelu priču. I naravno, to radimo zatvorenih očiju da ne bi imali vanjskih distrakcija. I kad smo se odredili situaciju i kakvi mi želimo biti, sve to, ok, onda je važno da u toj situaciji budemo točno onakvi kakvi želimo biti, da ne budemo preuzbuđeni ili premalo uzbuđeni. Ili prestrašeni. A velika većina ljudi upravo zato i radi mentalnu simulaciju i recimo na tvom primjeru pripremaš se za važan govor, što je tvoj posao često, i prije tog govora želiš se osjećati ok, i za vrijeme govora želiš biti fokusirana, želiš točno reći neke ključne stvari. U mentalnoj simulaciji radiš upravo to. Vižbavaš govor kao da si na toj nekoj bini pred publikom ili ova neka vremena pred kompjuterom i ponavljaš i sadržaj, ali obraćaš jako pažnju na to kako stojiš, kako dišeš, kako se osjećaš. Znači, sve postaje važno. Dakle, cijeli moj presence, moj onako nekako prisustvo u prostoru je bitno, a ne samo sadržaj kojeg ću i reći. Tako je. Sjetila sam se zapravo, čitala sam prije nekog vremena da je Nikola Tesla koristio vizualizaciju prije nego što bi radio neke svoje te čudesne strojeve koji su bili jako kompleksni, a nije si mogao priuštiti grešku. Tako da ima nekog smisla ovo što si rekao, da koristi sportu, ali koristi u sadašnjem životu. Koristi nam svima. Uspješni ljudi su, kao što je Nikola Tesla, poznati po tome da koriste spontano, nešto što mi danas zovemo mentalnom simulacijom, oni to spontano koriste kako bi se pripremili za nadolazeće situacije. I što više koristimo to, osjećamo se kompetentniji, ali i samopouzdaniji. Jer kao da smo već bili tamo, već smo to odradili 5 puta, iako to nije istina, mi smo to odradili 5 puta u glavi, mi kad dođemo na pozornicu i krenemo s našim govorom,
postaje vrlo jednostavno, postaje ugodno. Znaš šta, Igor, ako je dobro za naše vrhunske sportaše, ako je dobro bilo za Nikolu Teslu, onda je vrijeme da to probamo i mi. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Naše je domaće. KTC. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Aquavive, Krapinske Toplice. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Danas ćemo napraviti jedan poseban hard body flow sa suspenzijskim trenažerom, kettlebellom i naravno body weightom. Krećemo lagano u naš flowić, još jedan dugački udah, izdah. Tako, ekipa, super, idemo malo razručiti. Tu smo, idemo naš Egipćanin iz jahačeg stava. Danas kao i uvijek vježbamo u prirodi, u našoj park šumi. Idealno za naš flowić. I još jednom, lijepa ekipa. Hop, hop. Tako, krećemo na našu suspenziju. Evo ga, i danas su s nama naša ratnica Vlatka i naš master trener Marko. Lijepo ćemo se zaokrenuti, ekipa. Idemo jedan lagan iskorak. Gore, odručimo. Tako, fino, udahom. Lagano krećemo u naš hard body flow sa suspenzijskim trenažerom, moćnom lijanom, još jedan put. Fino, idemo lijepo ruku Y i dalje ide iskorak naprijed. Y1, još jednom lijepo. Y2, polako ćemo se krenuti do pozicije čučnja. Društvo naše, idemo lagano, par čučnjeva. Lijepo, lagano krećemo. Suspenzija, idealni trenažer da nam pomogne kad treba. Još jednom lijepo. Fino. Dodat ćemo jedan kik. Lagano iz čučnja, lagano gore. Kik jedan, polako dole. Kik dva, još po jednom. Tri lijepo. I zadnji. Fino. Odlično. Ostat ćemo ispruženi. Idemo naš trbušnjak. Na ispružene ruke. Udahom idemo u lijevo, fino. Tako. Zategnemo kor, zategnemo guzu. Idemo na drugu stranu, fino, nađite svoj nagib još jednom, tako, ca, polako, kontra strana, fino, odlično. Sad ćemo polako slovo i, tu smo i dalje u ovoj poziciji, zategremo kor, idemo ruke skroz ispružiti, udahom gore skroz i sad je bitno na ispružene ruke nazad, tako, ca, ajmo još jednom, udah, hop, fino. Sami biramo naš nagib, još dva puta. Cap. I lijepo, još jednom. Tako, ekipa, lagano pustimo. I lagano ćemo se spustiti dole do čučnja. Fino, dignemo se gore. Pustimo našu moćnu lijanicu. Idemo na našu sprint rundu sa moćnim kukama. Pripremimo se svi za swing. Krećemo, idemo na 4 komada. 3, 2, 1, go. Još dva. Super, još jedan.
Odlično. Stimo kuglicu, lagana. Idicija do pozicije kaza čoka. Tu je bitna ta naša mobilnost koju stalno zagovaramo i krećemo lagano. Puni kaza čok. Mekano pratite našeg master trenera Marka i našu trenericu Vlatku. Još po dva puta. Ili baby kaza čok. Tako, ajmo još po jednom ekipa. To je to. Zadnji. Fino. Opet do pozicije čučnja. To je to. I sada idemo na najteži dio, doljna razina suspenzije. Mi smo već narihtali na doljnu razinu, polako ćemo se spustiti. Ok, ekipa. Iz ove pozicije stavit ćemo dlan od dlan. Idemo jedan mali trbušnjak. Stanemo. Vratimo se dole, stisnemo gluteuse i mostić jedan gluteusni. Tako, lagano vratimo. Ajmo, lagano. Se zdržimo dlan od dlan, idemo kao progresiju. Držimo dlan od dlan. Fino, ekipa. Trbušnjaki, glutealni mostić, još jednom. I most gore, fino. Tranzicija noga preko noge. Ako će minut, kukovi su dole i sada lagano dođemo do pozicije plenka. Pratite našu Vlatku kako lijepo pravno drži plenk, znači nemate famosne hiperekstenzije, čuvamo leđa i krenut ćemo. Vlatke dalje drži plenk, Marko i ja krećemo koljena do prsa. I sklek, tako zvani atomic sklek, atomic push-up. Tako, lakša razina je sam plank koji je sam po sebi vrlo težak. Ajmo, još dva puta. Još jednom lijepo. Cap, cap. Fino, krenut ćemo lagano slalom. Idemo, hop, hop. Vrlo moćna progresija. Samo radimo ekipa u svakom trenutku, ovako je teško. Ključno je spustiti koljena dole. Ne sa kukovima dole, čuvamo leđa koljena dole. Idemo još par puta. Tako, hop, hop, još po jednom. Cap, cap, tu zadržimo. Ako treba mali predah, spustit ćemo na par sekundi. Ako ne treba, idemo naš moćni pajk, moćni šiljak. Opa, gore. Fino. Udah. Ravno nogice i rukice. Tako, ajmo još dva. To je to, ekipa. Još jedan moćni šiljak. Cap, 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 cap. Polako spustimo. Izvrsna ekipa. Spustimo koljena. Ispecamo se iz naše. Se zafederiramo, dođemo gore. 3, 2, 1. Tako. Malo prošekamo. Krećemo svi. Lijevom rukom ćemo krenuti iz ruke u ruku. Pripremite. 3, 2, 1. Idemo. Iz ruke u ruku. Moćni swing, moćni. Imamo šest puta, šest. Tako, zadnje četiri. Cap. Cap, još dva. Cap. Cap, ide zadnji. Fino, lagano spustimo dole. Fino. Idemo u poziciju našeg mankija, majmunčića. Lijepo dole. Idemo lijevo lagano. Skok, prednji skok. Polako, produžimo. Tako, samo na kontra stranu si. Elegantno, lijepo. Skokić. I prednji iskorak. To ćemo sve ponoviti još po jednom. Mekano, mekano, ekipa moja. Tako, cap. Cap. I na kontra stranu. 3, 2, 1. Fino. I lagano ćemo se uspraviti gore. Evo ga ekipa, to je bilo to. Peglajte uz nas, naš hard body, suspenzijski flow, kao i sa kettlebellom i bodyweightom. Pratite nas iz emisiju Fitness Plus, kao na našim YouTube kanalima Sport Nedjeljom i Hard Body Workout. Flow on! Domače KTC.
Dan Kihel, Megastor Zagreb. Akvavive, Krapinske Toplice. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Tendencija je što više djece i mladih uključiti u bavljenje sportom. Sportska aktivnost ima pozitivan utjecaj na fizičko zdravlje te razvoj odgovornosti, osobnosti i samopouzdanja. Uz to sport uvelike može pomoći stvaranju temelja dobrih prehrambenih navika i tu mogućnost treba iskoristiti. Zbog intenzivnog rasta i razvoja djece i mladi imaju po kilogramu svoje mase veće potrebe za energijom i hranjivim tvarima od odraslih. Dodatno, zbog povećane tjelesne aktivnosti, potrebe aktivnih mladih ljudi su izraženi u odnosu na vršnjake koji se ne bave sportom. Nije stoga svejedno što, koliko i kada jedu. Jednostavno, prehrana djece i mladih ima svojih specifičnosti kojih se treba držati želimo li da oni postignu dobre sportske rezultate i unaprijede zdravlje. Prvo, želudac kod djece je mali i ne može primiti veliku količinu hrane. Uz to kvalitetna prehrana pomaže učenju i pozornosti na nastavi u školi, što također treba uzeti u obzir kod osmišljavanja jelovnika. Potrebno je stoga tijekom dana imati više kvalitetnih obroka kojima će se malo po malo namirivati potrebe kako za energijom i za građevnim elementima, tako i za mikronutrijentima i zaštitnim tvarima. U praksi to znači da doručak, ručak i večera moraju sadržavati škrobastu hranu, onu koja je djeci glavni izvor energije. Za doručak to može biti kruh, zobene ili ječmene pahuljice, palenta. Pridružujemo im sir, šunku, jaje, mlijeko, jogurt i slične stvari kao izvor građevnih elemenata, aminokiselina. Nadalje, kao izvor ugljikohidrata za ručak i večeru možemo odabrati rižu, tjesteninu, krumpir, ječam, kruh, dok su meso, riba, jaja ili sir izvor bjelančevina. Za ručak i večeru svakodnevno treba konzumirati povrće jer su u njemu vitamini, mineralne tvari i antioksidansi koji pomažu oporavak nakon tjelovježbe. Sport je izvrstan način prevencije liječenja pretilosti, sve više prisutno kod djece i mladih. S tim u svezi pri kupnji namirnica treba razmišljati o njihovom sastavu. Već od najranije dobi bavljenja sportom, djecu treba privikavati na pravovremeni oporavak nakon treninga, odnosno natjecanja. Još kući prije treninga u torbu s opremom stavite jabuku, bananu, jogurt ili mali sendvič. Poješće ih nakon treninga u klubu, odnosno na povratku kući. Doma ih nakon treninga čekajte s ručkom, odnosno večerom. Preduvjet je to za kvalitetan oporavak i radost bavljenja sportom. Danas ću samo demonstrirati nekoliko vježbi koje se odnose na stabilnost koljena i bitno je jako paziti na sama koljena jer inače kažu da smo stari onoliko koliko su nam zglobovi zdravi, odnosno koliko su mobilni. Neke od vježbi ste vjerojatno već i vidjeli, a neke kao što kažem uvijek možete integrirati, odnosno implementirati u vaše trenažne procese i demonstrirat ću vam danas neke od njih. Koristit ću već dobro poznate rekvizite, a to su mini benz, odnosno mini guma, slider i kao vanjsko opterećenje kettlebell. Krenut ćemo najprije sa gumom. Često dolazi do povreda koljena, pogotovo na lateralnoj i medijalnoj strani koljena i pri tome treba jačati vanjsku i unutrašnju glavu kvadricepsa, odnosno vanjski i unutrašnji vastus. Zbog toga što kod lateralnih kretnji često dolazi do gubljenja balansa, pogotovo ako nije kor dovoljno stabilan. Često puta spominjem da je potrebna proksimalna stabilnost, odnosno stabilnost kora za distalnu mobilnost, tako da na takav način povezujemo i stabilnost kora kao i stabilnost samog koljena. Jedna od vježbi je naš poznati step touch, odnosno korak do korak. Napravit ćemo nekoliko komada. Zatim mogu biti statične vježbe. Samo rotiramo iz globa kuka nekoliko puta. I druga strana. Naravno, dolazi i do aktivacije gluteusa. Kao što sam napomenula, tijelo treba promatrati kao jednu jedinstvenu cjelinu i treba pronaći uvijek uzrok samog problema. Znači, prema unutra. Možemo dodati i
nekoliko čučnjeva, pri tome pazeći na trajektoriju pokreta, da ide od kuka preko koljena u projekciji nožnih prstiju. Na ovaj način smo se dotakli teme o kojoj ćemo pričati još opširnije u sljedećim emisijama, gdje ćemo se dotaknuti i ostalih zglobova, između ostalog i na tako važan zglob kuka, koji je vrlo važan za fleksiju trupa, jer kažu onoliko koliko vam je kuk zdrav, toliko ste i mobilni i pokretljivi. Do sljedećeg puta, lijepo vas pozdravljam. Evo ga, malo pomalo, dragi prijatelji, došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Fitness Plus. Kao što smo i obećali, svaki puta morate pronaći, i vjerujem da ste pronašli nešto za sebe, neku edukativnu priču i u ovom izdanju, kroz ovo izdanje emisije Fitness Plus. Ne zaboravite vježbat, ne zaboravite brinuti o vlastitom tijelu, o higijeni, o zdravlju. Sve vas to učimo kroz ove naše emisije i radite na sebi. Na društvenoj mreži, pogotovo na Instagram profilu Fitness Plus, pronađite nas, sugerirajte ako nešto mislite da je dobro, a da trebamo pokazati. Vrlo brzo će mlada, potentna i brza ekspeditivna ekipa Fitness Plus doći kod vas. Vidimo se za tjedan dana u još jednoj emisiji Fitness Plus. Do tada lijep pozdrav i doviđenja sa prekrasnog našeg poluotoka Zadarskog. Iz naše Dalmacije, Zadra. Puštajte, ljudi. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.